A ovo je Nijan Studio Uživo. Nastavljamo razgovore o 10. obljetnici članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Moja gošća je Arijana Vela, vodeća konzultantica za EU fondove. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Kažem vodeća jer je to sada 10 godina nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Vi ste među prvima se počeli uopće baviti s EU fondovima u Hrvatskoj. Tijekom tih godina više puta ste razgovarali o tome i sa mnom i s mojim kolegama i u drugim medijima kako stvar funkcionira. Bili ste vrlo kritični kad je trebalo biti. Radili ste između ostalog onda i na najvećem projektu do sada izvedenom, ne po dodijeljenom novcu, a to je Pelješki most. I što biste rekli sad onda uoči ove 10. obljetnice? Jesmo se pomaknuli u smislu iskorištenosti EU fondova, rada na njima, odnosno biste li sad mogli reći ok smo, stvar je, ide kako treba? Razumijem pitanje. Pa ja sam zapravo puno duže u fondovima nego što je tih 10 godina, jer smo mi koristili predpristupne fondove i generaciju prije toga. Pa mi se jesmo pomaknuli. I bilo bi nekorektno reći da nismo. Mi tu vidimo nekakve vrlo konkretne pomake, neku vrlo konkretnu infrastrukturu. Vidimo nekakva konkretna sredstva, nekakve vrtiće, škole, autobuse, tvornice, hotele, muzeje, posjetiteljske centre. Dakle, reći da se mi nismo pomaknuli ovih 10 godina ne bi bilo točno. Apsolutno jesmo. Što se tiče brojčanih pokazatelja kojima se nekako najviše bavimo, onda možemo pričati o ovoj zadnjoj financijskoj perspektivi koju sad zatvaramo. Tu smo ugovorili preko 100% novca koje smo imali na raspolaganju i tu smo se isto pomaknuli na onoj ljestvici EU27. Sada smo treći. I to je dobro. I to je očekivano. Kraj perspektive. Očekivano je da ćemo ugovoriti više nego što imamo na raspolaganju. Što se tiče potrošnje sredstava, koliko smo isplatili, tu smo na 81% ukupne alokacije, odnosno ukupnog iznosa koji nam je dodijeljen. I tu smo negdje otprilike na pola ljestvice. Nismo sad više u one zadnje 3-4 kao što smo bili prije. Sad smo negdje na nekakoj tako zlatnoj sredini. Recimo to tako. I to je za Hrvatsku velik pomak, uzevši u obzir svu našu birokraciju, uzevši u obzir čime se mi nosimo sve, i mi poduzetnici i građani i tako dalje, to je za Hrvatsku veliki pomak. Međutim, ono što se nama sada događa je činjenica da smo ušli u novu financijsku perspektivu, da mi u ovoj perspektivi, dakle 2021. 2027. nismo još otvorili niti jedan poziv, jer ne možemo, između ostaloga ne postoji određena regulativa koju Europska unija treba donijeti da bismo mi to mogli napraviti, a praktički smo potrošili već 2 godine financijske perspektive. I sad ćemo se opet dovesti jednim dijelom vlastitom odgovornošću, drugim dijelom odgovornošću Europske unije u situaciju da opet ganjamo onog zmaja, opet lovimo zapravo kraj financijske perspektive i opet smo u zaostatku. I to je šteta. I druga stvar koja je jako važna, o kojoj mi ne pričamo, ja bih voljela da mi tu temu počnemo otvarati, je pitanje što mi radimo s tim novcem. Dakle, mi smo još uvijek, kao što sam i rekla, postotak ovaj, pa se dižemo na tim ljestvicama i to je sve mjerljivo, to je sve vidljivo i to građanima može biti jako jasno. Jel? Međutim, pitanje je efekata. Zašto smo mi dali ovima, a nismo dali ovima? Zašto smo dali ovolike iznose, a nismo dali ovolike? Zašto mi imamo situaciju da postoje pozivi otvoreni za poduzetnike, na primjer u energetskoj učinkovitosti, gdje vi imate 350 gotovih projektnih prijava sa građevinskim dozvolama za obnovljive izvore energije, a dodijelite 20 ugovora. Znači praktički, pa onda dodijelite još na silu 50-ak i tako dalje, znači praktički vam propadne preko 200 gotovih pripremljenih projekata. Dakle, planiramo li mi te novce strateški, stavljamo li ih u prave sektore i koji su to efekti koji mi s tim novcima proizvodimo? Mogu li oni biti bolji? To je, nažalost, pitanje na koje mi još uvijek ne znamo odgovor. Dobro, ne znam znaju li ga i u vladi. Bio mi jučer ovdje ministar EU fondova i regionalnog razvoja Šime Erlić, pa govoreći o tim brojkama, kaže on da po prilici ili obećava da će biti iskorišteno 100% ovo što smo imali 10,7 milijardi eura iz prošle financijske perspektive, da se to sve kad se zbroji i može isplatiti sve do lipnja sljedeće godine. Mi smo sada po toj ovjerenosti na 70%. Ja mu kažem, to je još 1/3 koja preostaje u ovom kratkom vremenu. On veli, uspjećemo to. A za ovu drugu financijsku perspektivu kaže da za godinu i pol ide prvih milijardu i nešto eura
van projekata i da je tek Europska komisija 2021. dala pravila za kako se stvari rade i da je on siguran da ćemo mi tih 25 milijardi isto potrošiti. Pa dobro, meni je drago da je ministar Erlić ovoga optimističan. On je ovako vrlo korektan u komunikaciji i prema nama konzultantima. Meni je to drago vidjeti. Vrlo je lako moguće da će financijska perspektiva 14-20 biti iskorištena do maksimuma. Zašto? Zato što vam se u zadnjoj godini financijske perspektive događa ono što mi zovemo fondovski inženjering. Kad vidite da nešto nećete završiti, na primjer željeznice, onda takve strateške projekte fazirate u sljedeću perspektivu. Znači, ono što niste iskoristili iz ove, praktički to tražite u drugoj perspektivi, pa ste tu već rezervirali neka sredstva, pa imate neku potrošnju, a ovo što tu niste iskoristili, tražite brzo projekte koji su negdje pri kraju ili mogu u tom nekom kratkom periodu biti i dodijeljeni i dovršeni, pa ste onda brzinski iskoristili kompletnu alokaciju. Međutim, to jako puno ovisi o tome koliko je koji resor umješan, koliko je koji resor aktivan, efikasan i hoće li u kojoj mjeri to moći učiniti. Ali opet kažem, pitanje je hoćemo li mi s takvim inženjeringom dobro da iskoristiti sva sredstva, ali hoćemo li postići one efekte koje smo si mi zacrtali da hoćemo? Rekla bih da nećemo. A zašto se taj zmaj, kao što ste rekli, lovio ovim godinama prije i zašto mislite da će se ponovno loviti? Kaže ministar da su sada skraćene te procedure, da su kadrovski ojačani kapaciteti, na što je uvijek bilo prigovore ili su se žalili iz državne uprave da nemaju dovoljno ljudi koji znaju itd. I veli, ja ga pitam, pa dobro, a što sad, zašto te procedure nismo precrtali od nekoga drugoga, nego otkrivali toplu vodu? On kaže, svaka zemlja za sebe, mi smo morali to kao na vlastitom primjeru graditi od početka, ali to je tako. Pa dobro, mislim, prva stvar koju treba reći da Europska unija kroz svoje uredbe i direktive zaista nama zadaje određeni okvir i onda je temeljem toga svaka država članica slobodna u određenoj mjeri osmisliti svoje procedure. Ja se ne bih složila s time da smo mi, kada su Europski strukturni investicijski fondovi u pitanju, a isto tako kada je u pitanju instrument oporavka i otpornosti, nešto značajno pojednostavili. Jesu se tu uvele neke novosti, jesu se tu uvele neke procedure koje će neke stvari pojednostaviti ili recimo tako uveli smo nešto u proceduru što prije nije postojalo. Pa kad se dogodio problem, onda nismo znali kako ga riješiti jer ga u procedurama nema. Jel sad smo te neke stvari su se sada kroz onaj learning by doing proces zaista ispravile i popravile. Međutim, ako pogledate zadnja dva poziva u turizmu iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, svaki prijavitelj je morao poslati hrpetinu dokumentacije. To je bilo izuzetno kompleksno. Nije ista stvar kao i višegodišnji financijski okvir, ali je indikacija. I zapravo što je Hrvatska napravila? I to nije greška ministra Erlića, jer je on došao u taj proces ipak kao ministar kasnije. Mi umjesto da smo sjeli nekoliko godina prije kraja perspektive, svi koji smo zainteresirana javnost, pa i konzultanti, pa sjeli, pa rekli, ajmo ukinuti zajednička nacionalna pravila, ajmo donijeti jedan zakon koji će to sve regulirati, koji će to sve skupa pojednostaviti, gdje nećemo imati neki parapropis koji prijavitelje automatski stavlja u nekakvu neravnopravnu poziciju u odnosu na sustav, mi to nismo napravili, nego smo ta pravila ponovo donijeli, na određeni način ih kopirali iz prošle financijske perspektive, nešto malo unaprijedili. Međutim, sada opet imamo situaciju da imamo vrlo kompleksne projektne prijave, jako puno dokumentacije. Tu dokumentaciju između ostaloga diktiraju i naši posebni propisi, kako gradnji, nabavi, itd., itd., itd. Međutim, stvari nisu značajno pojednostavljene i nije realno reći da mi imamo sada vrlo jednostavne procedure. I unatoč tome, ipak čini se taj novac se povlači i ugovara. Pazite, preko mjere. Apsolutno. Što bi bilo onda da nije tako i u kojoj mjeri je ovo sve o čemu pričamo sada nekoj široj javnosti, općoj javnosti ili građanima, barem onima koji su u prilici koristiti fondove, mislim tu na mala neka poduzeća, a ne na ove velike. Jesmo li došli do toga da sad čovjek može sa nekom općim znanjem ili općom kulturom, da to tako nazovem, doznati što je natječaj, kako se može prijaviti na projekta, da ne treba vas, ne želim vam izbijati posao iz ruku, konzultanta kao brokera u trgovanju s dionicama i ne znam, prijaviti se i dobiti novac i napraviti to?
Postoje neki fondovi na koje je moguće aplicirati bez nekakvog specifičnog znanja. I mi kao konzultanti, ako smo pošteni, a mi jesmo, uvijek kažemo možete ovo sami napisati, nećemo vam uzimati novac za to. Međutim, činjenično stanje je za ozbiljan projekt je vrlo, vrlo teško bez prethodnog znanja, pa čak i posebnih znanja o nekim drugim sektorima, napraviti projektnu prijavu i prijaviti se. Ono što bi se moglo napraviti, što bi recimo bilo dobro i što bi bio veliki pomak u odnosu na ovu situaciju koju imamo sada, i tu ministar Erlić može napraviti promjenu, odnosno može utjecati na to da se promjena dogodi. Prvo je da se indikativni planovi u koje se objavljaju natječaji, da se objavljaju pravovremeno i da ih se tijela drže. Dakle, kad oni za jednu godinu napišu tad i tad idu ti i ti pozivi, da ti pozivi stvarno idu. I da idu u tom trenutku kada je rečeno da će ići, a ne pola godine, godinu ili nekad nakon toga. Jel? Druga stvar, ako smo već odredili da će biti takav kup dokumentacije za prijavu, pa onda idemo pravilno procijeniti koliko će tijelima trebati vremena da odrade tu dodjelu, odnosno da sklope ugovore, pa ćemo napisati umjesto da je rok 120, napisat ćemo 180, pa će onda prijavitelj znat računat. Aha, ok, mogu očekivati u roku 180 dana, ali idemo da to onda bude 180 dana, a ne da bude 210, 250 ili 365, ili imali smo čak i situacija u prošloj financijskoj perspektivi da su se neki pozivi otkazivali zato što se evaluacija nije uspjela napraviti na vrijeme, pa se projekti ne bi mogli provesti na vrijeme. Dakle, idemo napraviti te dvije stvari. To je već nekakav pomak. Ajmo konzultante i sve one koji su zainteresirana javnost aktivnije uključiti u planiranje poziva. Kad već imamo ova e-savjetovanja, pa hajde iskoristite ono što vam dajemo kao komentare na tim e-savjetovanjima, a ne ljudi pišu komentare, konzultanti, stručnjaci, potencijalni prijavitelji i onda većina toga pada u vodu. I ono što je jako važno, kada su tijela jako isključiva u pojedinim pozivima, kao što je to recimo bio jedan od ovih posljednjih poziva za poduzetnike, gdje je u inicijalnoj fazi jako sužen krug prijavitelja poduzetnika koji se mogu javiti, pričam konkretno o industriji, pa idemo opet uključiti tu industriju i zainteresiranu javnost, napraviti poziv koji pruža jednake mogućnosti svima, ne zatvarati tu priču nužno ako nije potrebna, barem u toj fazi prijave, i onda kroz vrednovanje ocijeniti tko je bolji. Jel? Ili idemo napraviti, ako već idemo u sustav vouchera, kao što sad idemo s voucherima za digitalizaciju, okrenuta je pila naopako. Što je manje vrijedan projekt, što je jednostavniji, to će bolje proći. To nije poanta EU fondova. Poanta EU fondova je da dobiju oni koji su najbolji. Zašto? Zato što ti najbolji proizvode najbolje efekte. Znači, to su neke stvari koje treba promijeniti. Ali s obzirom na ono što ste rekli da ne znamo koji su efekti, i to je to pitanje, za mnoge stvari ne znamo koji su efekti, lijepo je da se grade i ovi oni objekti u kulturi, muzeji ili obnavljaju nogostupi negdje. Koliko sve skupa zapravo ima neku računicu. Pa evo, kad se govori o projektima iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, o kojem ćemo sad uskoro, primjer ovih robotaksija Mate Rimca, za koji je baš danas potpisan ugovor, to je ogroman iznos. Kakve to onda ima veze s onim što na kraju proizađa iz cijele priče? Pa to je teško reći. Ja se upravo time bavim, između ostaloga, na svom doktoratu, jer pokušavam utvrditi zapravo kakav efekt ima određeni iznos bespovratnih sredstava koji vi nekome date. Postoje određene makroekonomski izračuni, odnosno utjecaj na određene makroekonomske pokazatelje kada uzmemo globalno sve te iznose koje smo dobili na raspolaganje. Međutim, mi još uvijek ne znamo odgovoriti na pitanje je li bolje da smo dali Mati Rimcu ovoliko koliko smo mu dali, jesu li ti efekti u konačnici makroekonomski jači ili će biti jači makroekonomski efekti ako te novce podijelimo na 100 poduzetnika u industriji i svakome damo po milijun ili 2 milijuna eura za njihove investicije. Dakle, tu bi trebalo apsolutno više upregnuti i naše institute i naše fakultete, dakle naše znanstvenike, da daju dodatan doprinos. I to se sad može raditi do sljedeće financijske perspektive, da se ta analitika malo pojača i da se vidi trebamo li mi zaista graditi nogostupe, trebamo li mi graditi mala igrališta ili to na određeni način prepustiti jedinicama lokalne samouprave, ali im osigurati kroz ravnomjerni razvoj da one ojačaju svoje prihode na proračun, pa da onda one to mogu same napraviti. Evo, to je odgovor koji trebaju dati političari. Dobro, tražimo ga u sljedećih 10 godina članstva, a od političara i prije. Hvala vam, gospođo Vela. Hvala vama na pozivu.